Norveška nakon Poljske bila iduća meta njemačkih osvajačkih pohoda u Drugom svjetskom ratu. Operacija Weserübung, u prijevodu straža na rijeci Weser, je fascinantan primjer operativnog uspjeha unatoč ogromnom riziku. Ova operacija je prvi primjer moderne trodimenzionalne operacije koja se jednako oslanjava na pomorsku, zračnu i kopnenu komponentu na način koji do tada nije viđen. Brzina operacije i njenih raznih komponenti s njemačke strane je nametnuo tempo koji Britanci i Francuzi nisu mogli pratiti, iako je njemačka flota pretrpjela gubitke od kojih se nikad nije oporavila. Operacija imala dalekosežne ekonomske i strateške posljedice na Drugi svjetski rat. A nevjerojatno je da uopće nije postojala u njemačkim planovima na početku Drugog svjetskog rata. Njemačka je oduvijek planirala napad na Francusku nakon Poljske. Pripreme za to su postojale godinama unaprijed. No Norveška je prvi put razmatrana kao meta tek 2 mjeseca nakon napada na Poljsku, a ozbiljne pripreme su počele tek 2 mjeseca uoči njenog početka. Naime, Njemačkoj je status quo odgovarao i planirao je da Švedska, Danska i Norveška ostanu neutralne u ratu. Ključna riječ je bila neutralne, jer to je značilo da su te države zaista morale jednako postupati prema Njemačkoj kao i prema saveznicima, odnosno Velikoj Britaniji, početkom rata Francuskoj. Sa švedske strane nije bilo većih problema. Švedska je uredno trgovala s Njemačkom kroz čitav Drugi svjetski rat. Čak i pratila njemačke trgovačke brodove, te kasnije dopuštala promet njemačkim vlakovima s trupama preko svog teritorija. To je sve otkazano pod pritiskom saveznika krajem 1944. godine, no veći dio rata švedska željezna ruda je bila ključna u njemačkoj proizvodnji oružja. 1938. godine njemačka industrija je iskoristila 22 milijuna tona željezne rude. Od toga je sama proizvela 10, a 9 je uvezeno iz Švedske i još 3 milijuna tona iz drugih izvora. Njemačka ruda je također bila niže kvalitete od švedske, koja je sadržavala oko 60 do 70% željeza i 0,2% neželjenog fosfora. Njemačka je imala 28 do 34% željeza i više fosfora. To je značilo da je švedsku rudu bilo bitno lakše preraditi u kvalitetan čelik od Njemačke, što je ubrzavalo proces i smanjivalo troškove. Stoga se bez problema može reći da je u predratnom i ratnom razdoblju švedska željezna ruda bila ključan faktor bez kojeg izgradnja njemačkog ratnog stroja ne bi bila moguća. Norveška izvela 1,2 milijuna tona u Njemačku te godine, prvenstveno preko južnije luke Kirkenes. Glavnina švedske željezne rude je dolazila iz rudnika u Kiruni, uz manji dio iz središnje Švedske. Od tih predratnih ukupno 9 milijuna tona, 7 je dolazilo iz Kirune, a 2 iz drugih nalazišta. Kiruna se nalazi gotovo na samom sjeveru Švedske, te je rano povezana željeznicom s lukom Lulea, preko koje se izvozila većina te rude. No Baltičko more i naročito njegov sjeverni dio se smrzava tijekom zime, što transport čini nemogućim. Sezona leda počinje u studenom i traje do svibnja, s time da između siječnja i ožujka potpuno zamrznuto, a ovisno o godini i mjesec prije ili poslije. Dakle, promet je bio nemoguć 2 do 4 mjeseca godišnje. Stoga se našla alternativa. 1902. je dovršena željeznica do norveške luke Narvik, preko koje se ruda izvozila u zimskim mjesecima. Iako je Narvik također smješten visoko na sjeveru unutar arktičkog kruga, ne zamrzava se i omogućava pomorski promet čitave godine. Stoga je cijele godine, a osobito zimi, promet išao preko njega. 1938. godine 56% švedske rude je izvezano preko Narvika, a ostatak preko švedskih luka. No njegov strateški značaj je manji nego što se čini. Iako bi smanjenje prometa rudom značajno utjecalo na njemačku industriju, Narvik je pomogao, no nije bio neophodan za izvoz rude. Ona se u slučaju prinude mogla skladištiti u švedskim lukama tijekom zimskih mjeseci i prevesti većim brojem brodova u proljeće. Na taj način, iako bi očito dolazilo do prekida prometa zimi, na godišnjoj razini zapravo ne bi bilo opadanja prometa. Broj njemačkih brodova koji se koristili Narvik je jednako značajno opao početkom rata, budući da su koristili sigurniju baltičku rutu kad god je to bilo moguće. Bilo bi idealno imati ravnomjernije raspoređenu opskrbu kroz korištenje Narvika, no to nije bilo nužno neophodno. Glavna strateška točka su bili švedski rudnici u Kiruni. Oni nisu imali alternativu u područjima dostupnima Njemačkoj i oni su morali biti na raspolaganju njemačkoj industriji da bi se rat mogao nastaviti. Najlakši i najjeftiniji način za to je bio očuvanje švedske, idealno i norveške neutralnosti. No dok je Švedska bila smještena unutar Baltičkog mora i stoga relativno zaštićena od mogućnosti vanjske invazije ili ometanja pomorskog prometa,
Norveška nije. U međunarodnim morima se od samog početka rata odvijao ogroman pomorski sukob. S jedne strane britanska i francuska mornarica koje su htjele blokirati i izolirati Njemačku, s druge strane njemačka mornarica koja je tu blokadu lomila i provodila svoju, osobito prema Velikoj Britaniji. O tome je dosta rečeno u drugim videima na ovom kanalu, a bit će obrađeno i kao svoja tema u budućnosti. Švedska i posljedično Norveška su stoga bile trn u oku Velike Britanije i Francuske. I čak i prije početka rata traženi su načini na koji se njemačka industrija može zauzdati. Pomorski promet Njemačke s Narvikom se odvijao preko norveških teritorijalnih voda, ekskluzivnog pojasa od 3 nautičke milje, odnosno 5,5 km od obale. Pojas teritorijalnog mora od 12 nautičkih milja, koji je danas dio međunarodnog prava, još nije postojao u to doba. U tom području nijedna država osim Norveške nije imala pravo pristupa ako Norveška to ne želi. Budući da je Norveška, kao i Švedska, željela ostati neutralna i izvan ratnih zbivanja u Europi, dopuštala je nesmetan promet njemačkim trgovačkim brodovima u svoju obalu. Zaštićeni brojnim nenaseljenim otocima, koristili su takozvani norveški koridor, kako ga je zvao Churchill. Koridor je bio duljine 1600 km. Na najjužnijoj točci su mogli ili ući u Baltik, ili nastaviti južno do Hamburga i Bremena na obali Atlantika. Ta ruta je omogućavala kraći kopneni prijevoz rude željeznicom do Rura, no bila je opasnija jer su brodovi izlazili iz zaštite norveških teritorijalnih voda, prolazili kroz danski i naposljetku njemački teritorij, u kojem su ih saveznici mogli slobodno potapati. U njemačkom planiranju najbolji način za sačuvati nesmetan izvoz švedske rute je bio oslanjati se na švedsku, norvešku i dansku neutralnost, uz pretpostavku da će saveznici učiniti isto. U tom slučaju ne bi bilo potrebno snositi rizike invazije i visoke troškove okupacije tih država. Slobodna trgovina je bila bitno povoljnija za njemačke ciljeve od ratne intervencije. Zato invazija na te 3 države nije niti postojala u njemačkim ratnim planovima 1939. godine u doba napada na Poljsku. Ne postoji niti jedan takav ratni plan, niti rasprava u njemačkim stožerima u razdoblju prije početka rata. No u savezničkima su ta područja imala visok prioritet. Vrijeme je da pogledamo koji su to planovi. Skandinavske zemlje su bila očita rupa u britanskoj blokadi Njemačke i u Prvom i u Drugom svjetskom ratu. Tek krajem Prvog svjetskog rata je Norveška dopustila polaganje britanskih mina u svoje teritorijalne vode s ciljem čvršće blokade Njemačke. U nadolazećem ratu je bilo jasno da je potrebno napraviti nešto slično, iako još nije bilo jasno što i kako. Winston Churchill je od prvog dana bio svjestan važnosti švedske rude za Njemačku, no ni sam nije bio siguran koja je najbolja opcija za njeno presjecanje. Bilo je mišljenje da treba uputiti eskadru razarača u Westfjorden ispred Narvika ili minirati norveške teritorijalne vode. Mine bi bile postavljene unutar norveških teritorijalnih voda ne s ciljem da potope brodove, već da ih njemački brodovi zaobiđu i uđu u međunarodne vode, gdje bi ih britanska mornarica mogla zaplijeniti ili potopiti. No, budući da je Velikoj Britaniji trebala norveška trgovačka mornarica, vlada premijera Chamberlaina nije bila sklona provocirati Norvežane narušavanjem njihovog teritorijalnog integriteta. Norveška mornarica s oko 1400 trgovačkih brodova je bila 4. na svijetu, iza Velike Britanije, SAD-a i Japana, a u kapacitetu je prelazila njemačku trgovačku mornaricu. Svakako je trebalo spriječiti da taj važan strateški resurs radi za Njemačku i to se pokušalo postići diplomacijom. Churchill na poziciji prvog lorda admiraliteta u to doba je zagovarao polaganje mina ako diplomacija ne postigne rezultat. Britanska vlada je ispravno procijenila da Njemačka nema namjeru kršiti norvešku neutralnost, osim u slučaju savezničke intervencije. U studenom je Ministarstvo ekonomskog ratovanja, Ministry of Economic Warfare, pripremilo izvješće prema kojem je švedska ruda identificirana kao ključan strateški resurs čiji bi izostanak primorao Njemačku na kapitulaciju u roku od nekoliko mjeseci. Kako smo već rekli, Narvik tu i nije bio ključan, već je bilo potrebno intervenirati izravno u Švedskoj. Velika Britanija je svu dostupnu švedsku rudu kupovala preko Narvika i pola tereta preko njega je išlo u Veliku Britaniju umjesto u Njemačku.
Kako se takozvani lažni rat, phony war, razvijao, a Francuska se smatrala dobro branjenom, Skandinavija se promovirala u ratište u kojem se mogao postići odlučan učinak i oduzeti inicijativa Hitlerovoj Njemačkoj. Brzo provedena operacija bi omogućila konsolidaciju savezničkih snaga, budući da Njemačka ne bi mogla reagirati do svibnja. No, puno bolja izlika se uskoro prezentirala sama od sebe. 30. studenog 1939. godine započeo je zimski rat napadom Sovjetskog saveza na Finsku. Katastrofalan rezultat u prvim mjesecima rata je dao nadu da će se Finska održati. Budući da se radilo o prozapadnoj demokraciji, slanje vojnih trupa u pomoć je mogla biti izvrsna prilika za okupaciju Narvika i rudnika u Kiruni, kako bi se održao put za opskrbu ekspedicijske sile. Velika Britanija je našla saveznika za takvu akciju u Francuskoj, koja je zapravo 19. prosinca prva i predložila slanje ekspedicijskog korpusa u Norvešku. U tom razdoblju 3 saveznička trgovačka broda su torpedirana unutar norveških teritorijalnih voda bez norveške reakcije, barem prema vani. Rasprave u različitim ministarstvima i zapovjedništvima su se razvijale prema 2 varijante plana. Mala intervencija, koja je značila miniranje ili pomorsku blokadu norveških luka, ili velika intervencija koja je značila iskrcavanje kopnenih trupa u Narvik. Idealno bi se to provelo uz norveško i švedsko dopuštenje, a Finskoj je očajnički bila potrebna pomoć. Poslan je memorandum, te su Norveška i Švedska pristale na transport materijala njihovim teritorijem do Finske, no ne i vojnih trupa. Ako te 2 države pružaju otpor, uspjeh ekspedicije je bio pod velikim upitnikom, naročito ako im se pridruži njemačka vojska. Plan je zato proširen na okupaciju i južnijih norveških luka poput Trondheima, da se spriječi njihovo korištenje od strane njemačke mornarice i zrakoplovstva. Načelnik britanske vojske general Edmund Ironside je podržavao ovaj plan. 6. siječnja 1940. godine je norveškoj vladi predstavljen puno ozbiljniji memorandum u kojem se kritizirala norveška dozvola za djelovanje njemačkog brodovlja unutar norveških teritorijalnih voda, te se prijetilo poduzimanjem potrebnih mjera da se to spriječi. Norveška vlada je bila potpuno iznenađena i prestrašena jer je znala da bi bilo kakva reakcija britanskih snaga izazvala protureakciju njemačkih i država bi bila uvučena u rat koji ne želi ući. Norveška je, kao i Švedska, naginjala demokracijama Zapada više nego nacističkoj Njemačkoj, no smatrali su da je neutralnost najbolji način za izbjeći rat. Zato su odbili dati dozvolu britanskoj vojsci i mornarici za djelovanje u svom teritoriju, te je pitanje intervencije odbačeno na sastanku britanskog radnog kabineta. No, to nije zaustavilo planiranje veće intervencije. Plan je bio spojiti 3 operacije, jednu u sjevernoj Norveškoj i Švedskoj, jednu u južnoj Norveškoj i jednu u južnoj Švedskoj. No, ponovno, planovi se nisu mogli nastaviti bez pristanka tih vlada. U siječnju 1940. godine je postignut dogovor o čarter ugovoru s norveškom trgovačkom mornaricom i napredovalo se s pregovorima oko novog trgovinskog sporazuma između Velike Britanije i Norveške. No, pritisak da se nešto poduzme u lažnom ratu je nastavljen. Finska je i dalje bila pod velikim pritiskom Hitlerovog saveznika Sovjetskog saveza, čiji bi gubitak bio poraz za demokraciju. Francuska strana je početkom siječnja predložila iskrcavanje u Petsamo kako bi se pomoglo Finskoj, no Velika Britanija je to odbila i dalje gurajući veliki plan za iskrcavanje u Norveškoj i napredovanje kopnom preko Švedske do Finske. Francuzi su se složili i na sastanku 5. veljače dogovoreno je da trupe budu spremne do 20. ožujka. Pripreme na britanskoj strani su trajale cijelo vrijeme. Operacija Avonmouth se bavila zauzimanjem Laplanda, područja u kojem se nalazi rudnik Kiruna. Operacija Stratford bi zauzela zapadnu Norvešku, a operacija Plymouth bi organizirala obranu južne Švedske. Bile bi angažirane snage 5 divizija, od toga 5 francuskih bojni i 1 do 2 poljske. Ukupno bi bilo angažirano oko 150.000 vojnika pod britanskim zapovjedništvom. Obrambena linija bi išla od Bergena preko Osla do Štokholma. Smatrano je da bi južnije od toga njemački pritisak u zraku bio prevelik.
Svega 2 do 3 brigade bi došle do Finske i to samo do njenog sjevera gdje bi bili blizu željeznica kojima bi se mogli povući u slučaju sovjetskog pritiska. Dakle, pomoć Finskoj je bila samo izlika za zauzimanje švedskih nalazišta željezne rude. Naravno, postavljalo se pitanje kako pravno i diplomatski opravdati narušavanje samostalnosti tih skandinavskih država koje nisu pristajale na takvu intervenciju. Churchill je koristio incident Altmark koji je dokazao da Norvežani ne kontroliraju svoj teritorij u korist Njemačke. Francuska strana je htjela da operacija započne što prije. Stav njihovih zapovjednika je bio da je kršenje neutralnosti skandinavskih zemalja prihvatljivo ako će spriječiti napad na Francusku. Premijer Daladier je upozoravao na politički pritisak prema njemu u Francuskoj ako nekakva operacija ne započne. No, britanski premijer Chamberlain nije žurio. Još uvijek zabrinut diplomatskom situacijom, 2. ožujka je poslan novi, 3. memorandum Norveškoj i Švedskoj, zahtijevajući njihovu suradnju i obećavajući dodatnu vojnu pomoć u slučaju njemačkog odgovora. Iako je u Norveškoj postojala barem rasprava o tome da li otvoriti vatru na Britance ako se pokušaju nasilno iskrcati, Švedska je kategorički odbila suradnju, a odmah iza nje i Norveška. U Francuskoj ekspedicijske snage pod zapovjedništvom generala Silvestra Gerarda Odea su bile spremne, a u Velikoj Britaniji za zapovjednika kopnenih snaga je bio imenovan general Piers J. Mackesy. I dok su se transportni brodovi i trupe okupljali u lukama, Finska je patila pred obnovljenim sovjetskim napadima koji su bili daleko bolje organizirani od onih prije nekoliko mjeseci. Povećavao se i francuski pritisak da operacija započne što prije. Britanci su konačno donijeli odluku da se započne s iskrcavanjima u Narvik i Trondheim, dok će južni Bergen i Stavanger pričekati. Nastavit će se vršiti diplomatski pritisak uz nadu da će lokalne trupe moći razriješiti eventualne sukobe bez eskalacije. Ukrcavanje trupa je trebalo započeti ujutro 13. ožujka, no Finska je 12. ožujka započela pregovore, a 13. kad su vojnici i njihova oprema već bili djelomično ukrcani, potpisano je primirje između Finske i Sovjetskog saveza. Chamberlain je izdao naredbu da se trupe vrate s brodova na obalu. Pojedinci poput Churchilla su htjeli nastaviti operaciju budući da Finska ionako nije bila njen glavni cilj, a štoviše, ovako se blokira Sovjetski savez od toga da pregazi iduću skandinavsku državu na putu do Atlantika. Francuzi pod premijerom Daladierom su također bili spremni za nastavak operacije. No Chamberlain je sve slobodne trupe brzo poslao u Francusku. Sve što je preostalo je s 12.000 pripadnika posebnih snaga planinskih trupa iz Britanije, Francuske i Poljske, koje su bile spremne za manju intervenciju. 19. ožujka Daladierova vlada je pala u francuskom parlamentu, velikim dijelom kao rezultat neaktivnosti saveznika u napadu na Finsku. Novi premijer bio je Paul Reynaud, koji je odmah iskazao želju za strateškom intervencijom u Skandinaviji. Proširio je ideje i na napad na sovjetska naftna polja kod Kaspijskog jezera s ciljem paraliziranja njemačke opskrbe gorivom. Postojala je mogućnost intervencije i preko Balkana. Cilj je svakako bio strateški ograničiti Njemačku i otvoriti dodatni front kako bi se smanjila mogućnost velike njemačke ofenzive u samoj Francuskoj. Britanci pak nisu podržavali te intervencije, no planirali su polaganje mina u njemačkim lukama i rijekama iz zraka, što je bila operacija Royal Marine. Francuzi su pak bili protiv toga jer su se bojali recipročnog njemačkog odgovora u njihovim lukama. No, kompromis je postignut i započete su pripreme za operaciju Wilfred. Ona je podrazumijevala polaganje mina u norveškim teritorijalnim vodama. 2 pojasa kod Westfjordena i Strandlandeta, dok bi 3. kod Kristiansunda bilo najavljeno, no ne i položeno. To bi bilo lažno minsko polje. Tako je zadovoljena Francuska koja je pristala i na miniranje njemačkih luka. Operacija bi započela 5. travnja. Kao rezerva formuliran je plan R4 koji je podrazumijevao intervenciju u Narviku u slučaju njemačkog odgovora prema Norveškoj za polaganje minskih polja.
Trupe koje su preostale su bile dovoljne za okupaciju Narvika, no svi su bili svjesni da iskrcati se samo u Narviku nema smisla. Plan je uskoro proširen i na južnu Norvešku i sjever Švedske. Operacije u južnoj Švedskoj ovaj put nisu bile planirane. Svega 2 tjedna nakon otkazivanja prvotne 3 operacije započelo je ponovno okupljanje raspršenih trupa za ponovni pokušaj okupacije Norveške i dijela Švedske. Da stvar bude gora, 28. ožujka su detalji sa sastanka procurili u britanske i francuske novine. Francuska vlada je reevaluirala svoje stajalište i zabranila operaciju Royal Marine, miniranje njemačkih luka, na što je Chamberlain odgovorio da ako nema miniranja, nema ni iskrcavanja u Narviku. Time je operacija ponovno odgođena. Churchill je poslan u Pariz 5. travnja da pokuša promijeniti francuski stav, no na kraju se složio s njima i dao preporuku da se nastavi s miniranjem norveške obale i iskrcavanjima u Narviku i da se odustane od operacije Royal Marine. Chamberlain je znao da je francuska vlada ponovno u opasnosti da padne ako se ništa ne poduzme, budući da su informacije procurile u javnost. Stoga je za početak operacije Wilfred, miniranja Norveške, određen 8. travanj. Ministri vanjskih poslova Velike Britanije i Francuske su tog istog 5. travnja otputovali u Oslo, gdje su norveškom ministru vanjskih poslova Kohtu predali memorandum u kojem opravdavaju svoju intervenciju zbog gubitaka koje snose na moru. Trupe za plan R4 su hitno okupljene. 24. gardijska brigada bi s Francuzima okupirala Narvik, a nepotpuna 49. divizija Trondheim, Bergen i Stavanger. Osobe koje govore norveški su poslane u te jedinice koje su se okupljale u Clydeu u Škotskoj. Nekoliko britanskih časnika je poslano u Norvešku sa svrhom da pregovaraju s Norvežanima u slučaju otpora i da obavještavaju natrag u Britaniju o mogućim njemačkim akcijama. Određena izvješća o okupljenim njemačkim brodovima su postojala, no smatrano je da oni nisu namijenjeni intervenciji u Skandinaviji. To je potvrđeno izvješćem obavještajne službe 8. travnja. Počelo je i okupljanje krstarica i razarača za praćenje transportnih brodova uz dodatne eskadre koje bi presrele moguće njemačko iskrcavanje. No, dok su saveznici imali svoje planove, Njemci su naravno imali svoje. Nevjerojatno je koliko su saveznici bili nesvjesni njemačkih priprema u ovom ključnom trenutku. Vrijeme je da pogledamo kako su se pripreme odvijale na njihovoj strani. Kao što smo ranije rekli, njemački plan za Norvešku, Švedsku i Dansku je bio sačuvati neutralnost. Nikakva intervencija nije razmatrana u rujnu 1939. godine. Kako je onda 7 mjeseci kasnije došlo do opće invazije? Radi se o kombinaciji nekoliko elemenata. Prvi put kad su Njemci počeli razmišljati o Norveškoj jest posjet Vidkuna Quislinga u prosincu 1939. godine. On je bio bivši časnik norveške vojske i ministar obrane od 1931. do 1933. godine, te kao vatreni antikomunist osnivač Narodne stranke, koja je bila pronacistička. Zahvaljujući tim vezama, uspio je doći do sastanka s admiralom Rederom, zapovjednikom Kriegsmarine njemačke mornarice, koji je razmatrao mogućnost njemačkog korištenja norveških baza i opasnost britanske intervencije. Iz njegove perspektive, britanske baze u Norveškoj bi potpuno zatvorile izlaz njemačkih brodova u Atlantik, koji je donekle bio moguć preko sjeverne rute uz Norvešku i oko Islanda. Tu je naravno bilo i pitanje željezne rude. Quisling je bio dovoljno uvjerljiv oko britanske intervencije i norveške sklonosti Njemačkoj da je Raeder predložio Hitleru da se sastane s njim, što se i dogodilo 13. prosinca. Quisling je na tom sastanku potezao razne argumente, od osoba židovskog podrijetla u norveškoj vladi do neminovne britanske intervencije. Također je preuveličavao podršku koju ima u Norveškoj, tvrdeći da ima toliko pristalica u norveškoj vojsci da neće biti problema da on, Quisling, uredi da ne bude otpora njemačkoj intervenciji. Nije koristio termin peta kolona koji potječe iz španjolskog građanskog rata, no nudio je svoju otvorenu podršku. Hitler imao iznenađujuće pomirljiv monolog u kojem je istaknuo svoje poštovanje prema Engleskoj, te da ne namjerava intervenirati u norvešku neovisnost, osim u slučaju otvorenog britanskog narušavanja norveške neutralnosti. No sjeme sumnje je posijano.
Njemačko zapovjedništvo, Oberkommando der Wehrmacht ili OKW, je po prvi put dobilo uputu da u maloj skupini časnika istraži mogućnost intervencije u Norveškoj. 5 dana kasnije, 18. prosinca, Quisling je pozvan na još jedan sastanak s Hitlerom. Ponovljena je podrška norveškoj neutralnosti, no ovaj put je istaknuto da se na bilo kakva britanska iskrcavanja u Norveškoj mora ne samo odgovoriti, već i preduhitriti ih. Quislingu je rečeno da će ga se kontaktirati u slučaju potrebe. Međutim, Quisling nije imao ulogu u konkretnom njemačkom planiranju operacije Weserübung. Kad se njemačko ministarstvo vanjskih poslova uključilo u planove, otkrili su da na temelju svog poznavanja norveške politike Quisling nema niti približan utjecaj kao što ga je prezentirao Raederu i Hitleru. Broj njegovih članova stranke i pristaša je bio minimalan, a nije niti imao veze s norveškim časnicima kojima se hvalio. Njegova čitava priča o antibritanskim elementima u vojsci i predaji norveških vojnika je ocijenjena kao fantazija. Uskoro je obolio i iduća 3 mjeseca je proveo u oporavku. 3. travnja je kontaktiran za dodatne informacije, no nisu mu otkriveni njemački planovi. Planiranje pod nazivom Studije Nord se nastavilo, no osim Kriegsmarine, niti Luftwaffe, niti Heer, njemačka vojska, nisu bile zainteresirane. Njima je to bilo samo odvlačenje pozornosti od pravog problema, napada na Francusku. Svima je bilo jasno da nekakav plan u slučaju britanske intervencije ipak mora postojati. Pa je 27. siječnja 1940. godine osnovan poseban štab, Sonderstab Weserübung, koji je nastavio planiranje. Vodio ga je kapetan Theodor Kanke iz Kriegsmarine. Plan je uskoro dobio konture. Okupacija samo juga Norveške je bila besmislena i potrebno je zauzeti i Trondheim i Narvik te osigurati pomorske puteve uz obalu. Nadalje, bit će potrebno okupirati barem dio Danske iz istog razloga. No uskoro se dogodio incident koji je znatno ubrzao njemačke planove. Njemački tanker Altmark je pratio krstaricu admiral Graf Spee te je preuzeo 299 zarobljenih britanskih mornara koji je prevozio u Njemačku iz Južnog Atlantika. Britanci su znali za postojanje broda koji je ušao u norveške teritorijalne vode, iako nisu znali gdje se točno nalazi. Na britansko inzistiranje, Norvežani su se 15. veljače 3 puta ukrcali na brod i proveli pretragu tražeći ratni materijal. Pretrage su bile površne i nisu uključivale unutrašnjost broda, već samo pregled popisa tereta, te nisu pronašle ništa sporno. 3 norveška broda, 2 torpiljarke i patrolni brod, su ga pratili nakon 3. inspekcije. Norvežani očigledno nisu htjeli pretjerano provocirati Njemce. Po međunarodnom pravu, prijevoz zatvorenika je bio moguć kroz neutralne vode, iako je problem bio što je Altmark lagao o svom teretu. 16. veljače, južno od Stavangera, brod je otkriven britanskim zrakoplovima. Na Churchillovu naredbu presreo ga je razarač Cossack pod zapovjedništvom kapetana Filipa Viana. Altmark se sklonio u Josingfjord, a Vian je pitao za upute. Dobio je izravnu naredbu od Churchilla da oslobodi zatvorenike te da ne odgovara na moguće norveške napade, osim ako nisu ozbiljni i ugrožavaju razarač. Vian se približio Altmarku, koji se u bijegu nasukao, te je Vian obavijestio Norvežane da će se ukrcati na njega. Norveški brodovi su čekali s napunjenim topovima, no nisu otvorili paljbu. A i pitanje je što su mogli postići protiv moćnog britanskog razarača klase Tribal. Na Altmarku se razvila brutalna borba pješačkim oružjem i bajonetama, a po nekim svjedočanstvima i sabljama. 7 njemačkih mornara je ubijeno i 11 ranjeno, a Britanci su imali samo 1 ranjenog. Kad je član britanske posade razarača uzviknuo "Ima li ovdje Engleza?", zarobljenici su uzvratili "Da, mi smo Britanci", na što je mornar uzvratio "Pa, mornarica je ovdje. Well, the Navy's here." Ta rečenica je postala poznata diljem svijeta kroz publiciranje u medijima. Razarač se idućeg dana povukao iz norveških voda sa svim zarobljenicima. Ova akcija spašavanja je bila široko publicirana i imala je pozitivan učinak na britanski moral. No učinak je bio izuzetan i u njemačkom zapovjedništvu. Narušavanje norveške neutralnosti od strane Britanaca je odjednom postala stvarnost. Ako su Britanci spremni na ovaj način otvoreno kršiti norvešku neutralnost, a Norvežani su spremni ne učiniti ništa, onda je pitanje vremena kad će sasvim prijeći na britansku stranu. Ako invazija na Norvešku bila daleka i malo vjerojatna operacija, odjednom je postala prioritet. Na sastanku s Hitlerom dan nakon incidenta, Raeder je upozorio da Norveška više ne može držati svoju neutralnost pred britanskom agresijom.
Norveška neutralnost je dalje bila najbolji način za zaštitu pomorskog prometa, ali ako ju Velika Britanija krši kako želi, njemačka mornarica nema dovoljno brodova da pruži zaštitu cijelim putem od 1600 km. Upozorio je na opasnost koje bi britanske pomorske i zračne baze u Norveškoj predstavljale za ratne operacije. I pitanje željezne rude je bilo pitanje o kojem potencijalno ovisi ostatak rata. Nakon Norveške, pitanje je vremena kad i kako će Britanci pritisnuti i Švedsku, te će transport željezne rude prestati. Obavještajni podaci iz Osla, pretežito od Hans Wilhelma Scheidta iz političkog dijela veleposlanstva u Oslu, su indicirale da Britanci već osmatraju norveške luke i kako ih najbolje iskoristiti. Vijesti iz Francuske su govorile o upućivanju francuskih alpskih trupa u Škotsku i okupljanje transportnih brodova u tim lukama. Naizgled je sve vodilo istom zaključku. Saveznici se planiraju iskrcati u Norvešku i prekinuti njemački pristup švedskoj rudi. Hitler se složio s Rederom, kao i general Jodl, načelnik OKV-a, te je planiranje prešlo u višu, hitnu brzinu. General Nikolaus von Falkenhorst, s iskustvom ratovanja u Finskoj u Prvom svjetskom ratu, te Poljskoj u Drugom, je imenovan za glavnog zapovjednika operacije. Kad je kontaktiran, odmah je otišao u knjižnicu i kupio Bedekerov turistički vodič za Norvešku. Budući da o državi, za koju je dobio zadatak da ju pokori, nije znao gotovo ništa. Vratio se popodne do Hitlera s osnovnom skicom invazije koja se Hitleru svidjela, te imenovanje potvrđeno. Štab njegovog 21. pješačkog korpusa je odmah počeo planirati operaciju, koristeći i ranije materijale študije Nord. Radilo se u grupi od 15 časnika, bez tajnica zbog tajnosti, od 7 ujutro do 7 navečer, 7 dana u tjednu. Zbog toga što Norveška nije bila u fokusu obavještajnih službi poput Poljske ili sada Francuske, nedostajalo je provjerenih informacija o norveškim utvrđenjima, te su se često koristile turističke informacije. O norveškoj vojsci i njenoj brzini mobilizacije se nije znalo puno. Do same invazije, planovi i obavještajni podaci su bili relativno detaljni i točni. No u prvim danima ozbiljnog planiranja se radilo s onim što se imalo. Njemačko veleposlanstvo u Norveškoj je stalno slalo informacije koje je moglo. Smatrano je da će otpor savezničkoj invaziji biti mlak, a Njemačkoj oštriji, no i dalje ograničen. 29. veljače su prezentirali svoj plan OKV-u, koji je prihvaćen, te se na toj bazi nastavilo dalje. 1. ožujka je potpisana direktiva za operaciju Weserübung sa iduća 3 cilja. Preduhitriti britansku intervenciju, osigurati transport željezne rude iz Švedske i proširiti operativno područje mornarice i zrakoplovstva protiv Velike Britanije. Brzina i iznenađenje su bili osnova za uspjeh operacije. Brzina bi se osigurala korištenjem padobranaca i pomorske invazije. Zračne luke su bile nužan prvi cilj kako bi se osigurala stalna zračna podrška, te su bili i logistička ruta. Odmah po njihovom zauzimanju bio bi pokrenut zračni most kojim bi se dostavili mehaničari, gorivo, streljivo i rezervni dijelovi. 500 transportnih zrakoplova Ju-52 je pripremljeno za operaciju. Zapovjedništvo kopnene vojske na čelu s generalom Hauderom je bilo oštro protiv ove operacije, o kojoj do sada, zbog tajnosti, nisu znali ništa. Hauder je to smatrao rasipanjem trupa uoči ključne operacije tog ljeta u Francuskoj. No otpor je bio uzaludan. Okupacija Norveške je bio dio operacije pod nazivom Weserübung Sjever, a okupacija Danske je bila Weserübung Jug. Pristup Danskoj i norveškoj vojsci je trebao biti mekan, s pristupom prijatelja i zaštitnika. Zbog toga nisu predviđena bombardiranja civilnih ciljeva. Velik dio tog nagovaranja Norvežana na predaju je bila zadaća časnika na tlu, koji bi morali improvizirati. Ratni brodovi, koji su nosili trupe, nisu mogli nositi potrebne zalihe, što je bila zadaća transportnih brodova koji bi išli odmah iza ratnih. To je smatrano kao velik rizik, za koji međutim nije bilo izbora nego prihvatiti ga. Glavne snage invazije na Norvešku su bile 6 divizija, od kojih je jedna bila planinska, a 5 pješačkih. Od toga je samo dio jedne imao ratno iskustvo iz Poljske. Nedostajalo je vozila i topništva u odnosu na propisano stanje. No to je smatrano prihvatljivim za uvjete ratovanja u Skandinaviji. U prvom valu bi bilo iskrcano 16.000 ljudi, otprilike snaga jedne divizije. 8.850 morem, 3.500 zrakom i 3.900 na transportnim brodovima. Ostatak bi bio dopremljen kasnije. Za Dansko su odvojene 2 pješačke divizije i 1 motorizirana brigada.
Planirano je koristiti britanske zastave kako bi se smanjila šansa da kopnena utvrđenja otvore paljbu, no njemački časnici su to odbili. Luftwaffe je pripremila ukupno oko 1000 zrakoplova kao podršku operaciji. Gotovo čitava Kriegsmarina je bila spremna za operaciju. Čitav prvi val je nošen na ratnim brodovima, krstaricama, razaračima i manjim brodovima poput minolovaca. Razvila se velika rasprava što s brodovima nakon iskrcavanja. Da li ih povući na pučinu ili ostaviti da svojim topovima pomognu kopnenoj vojsci, koja uopće neće imati topništvo u prvom naletu. Kriegsmarina je naravno htjela manevrirati na pučini, no na kraju je pristala da pruži zaštitu pješaštvu koliko bude potrebno, a Luftwaffe će pružiti zaštitu kako brodovi ne bi bili potopljeni dok su usidreni u norveškim lukama. Detaljno planiranje je trajalo čitav ožujak, a za glavni štab operacije u kojem su djelovali časnici različitih rodova vojske je rekviriran gornji kat hotela Esplanada u Hamburgu, koji je osim tog kata nastavio raditi normalno. Tajnost je bila izuzetna i za operaciju je znao minimalan broj časnika. Čak su i zapovjednici pješačkih divizija obavještavani u zadnji trenutak. To je imalo i negativan učinak na suradnju različitih rodova vojske, zato što nije bilo vremena za koordinaciju na nižoj razini. Svi su morali izvršiti svoje zadaće određene planom. Falkenhorst je trebao zapovijedati svim snagama, no na kraju je pritisak drugih rodova vojske bio prevelik, pa je zapovijedao samo kopnenom komponentom, dok je zračnom zapovijedala Luftwaffe, a pomorskom Kriegsmarina. Nedostatak plana je bio i nepostojanje diplomatske alternative, već bi se u slučaju norveškog otpora on slamao silom. Planiranje je bilo tako tajno da su u njega bile uključene samo vojne strukture, bez primjerice diplomata iz Ministarstva vanjskih poslova koji su bolje poznavali političke prilike u Norveškoj. Vojsci je pak rečeno da se fokusiraju na vojne aspekte, a da će političke riješiti Hitler osobno. Admiral Wilhelm Canaris, šef obavještajne službe Abwehr, je krajem ožujka osobno došao u Oslo pod lažnim identitetom da bi prikupio više informacija o norveškom odgovoru na njemačku invaziju. Zaključak je bio da će otpora biti, no to nije otkazalo operaciju. Iako je postojala mogućnost da se krene već tijekom ožujka, pune pripreme su bile dovršene 2. travnja, kad je određen Wesertag, dan invazije, 9. travnja 1940. godine. U završnoj konferenciji Hitler je 5 sati ispitivao zapovjednike o svim operativnim detaljima. Čak je i pitao zapovjednike brodova na koje strane će iskrcavati trupe, lijevoj ili desnoj. Nakon što je bio zadovoljan pripremama, odobrio je operaciju i datum početka. Prvi teretni brodovi koji su se uputili na sjever u Narvik su isplovili 3. travnja, a ratni brodovi 7. i 8. travnja. U svom tom kaosu Norveška je zaista htjela ostati neutralna pod svaku cijenu. Pritisci s obje strane bili su iznimni i postepeno je postajalo nemoguće udovoljiti im. S jedne strane, iako je promet njemačkih trgovačkih brodova u Narvik naglo opao početkom rata, Njemačka je i dalje uvozila velike količine švedske i manjim dijelom norveške željezne rude. S druge strane, Britanci su kupovali sve što se moglo zbog svojih potreba i da ta ruda ne završi u Njemačkoj. Potpisan je pomorski sporazum prema kojem su Norvežani ustupili Britancima 150 tankera i drugih brodova, ukupne tonaže 450.000 tona. Ta dvostruka igra u kojoj su pokušali zadovoljiti obje strane, sjediti na obje stolice, je naravno bila osuđena na neuspjeh. Norveška vlada jest generalno bila prozapadna, a i narod se okretao na tu stranu kako su ratne vijesti dolazile. Do travnja 1940. godine 55 norveških trgovačkih brodova je potopljeno i 393 norveška mornara su pritom poginula. No, norveška politika je do zadnjeg trenutka potpuno eliminirala bilo kakvu mogućnost vojne suradnje ili ustupanja teritorija sa saveznicima i zapravo se više bojala britanske nego njemačke intervencije. Izbjegavanje napetosti je bila politika koju su dosljedno provodili do posljednjeg trenutka. Norveška obrana, međutim, nije bila spremna za moderno ratovanje. Norveška mornarica je na papiru imala oko 140 brodova, no svega 10 ih je sagrađeno u zadnjih 5 godina prije rata, a 17 ih je bilo iz prošlog stoljeća.
Velikom većinom su to bili mali obalni brodovi. Najveći, 4 oklopljena obalna broda su doslovno sagrađena u 19. stoljeću. Najmoderniji brodovi su bili mali razarači klase Sleipnir od svega 735 tona, građeni uoči i tijekom rata. Oko 5200 osoba je služilo u mornarici, no samo su 1/4 bili profesionalci, a ostali ročnici ili rezervisti. Norveški sustav pomorskih utvrda koje su branile ulaz u fjordove je bio izgrađen 1890. i oprema poput topova i torpeda u njima je bila očajno zastarjela. Časnika i osoblja je nedostajalo na svim razinama. U norveškim utvrdama je služilo 3100 ljudi, 1/3 onog što je bilo potrebno, a testovi opaljenja su rijetko provođeni. Polaganje minskih polja je bilo planirano, ali nigdje nije provedeno. Što se tiče kopnene vojske, ona se nominalno sastojala od 6 teritorijalno raspoređenih divizija. Svaka je imala jednu profesionalnu brigadu, a ostatak je trebalo sastaviti iz rezerve. U punom sastavu vojska je imala 60.000 ljudi, no samo ako se mobilizacija provede na vrijeme. Oprema je bila zastarjela, na razini Prvog svjetskog rata s gotovo nepostojećim protuzrakoplovnim i protutenkovskim oružjima. Mornaričko zrakoplovstvo je imalo 28 operativnih zrakoplova, a kopneno zrakoplovstvo neznatno više. Najmoderniji zrakoplovi su bili britanski dvokrilci Gloster Gladiator, hidrozrakoplovi Heinkel He-115 i malen broj talijanskih bombardera Caproni. Proračun za obranu se postepeno podizao kroz 30. no ne kroz redovita izdvajanja, već posebno fondove za modernizaciju pojedinih sustava. Sve u svemu, ulaganje u norvešku obranu su bila potpuno nedostatna za opasnosti kojima je država bila izložena, te nisu imala značajan efekt odvraćanja. Na vlasti od 35. godine bila laburistička, odnosno lijeva stranka na čelu s premijerom Johanom Nygaardsvoldom, zvanim Starac, koji je bio fokusiran na lijeve politike povećanja životnog standarda. Vanjsku politiku je vodio Halvdan Koht, a oba su bila proklamirani pacifisti. Nisu nipošto podupirali nacizam, no i britanski imperijalizam je shvaćen kao prijetnja. Politika je vladala vojnim ulaganjima i želje vojske se nisu slušale, osobito mornarice koja je zahtijevala veće i modernije brodove. Od prosinca 1939. godine ministar obrane je bio Birger Ljungberg, koji je bio kompromis naspram agresivnijim časnicima. Odabran je zato što se ispravno pretpostavljalo da će slijediti vladinu politiku i neće biti previše politički ili javno aktivan oko pitanja obrane. Sve to nije pomoglo komunikaciji između vojske i politike. Vojska i mornarica su ispravno prepoznale prijetnju Njemačke i nedostatke vlastitih snaga, no to nije dolazilo ili se nije htjelo da to dođe do pacifističkog političkog vrha. U 7 mjeseci prije pada Norveške nije organiziran niti jedan sastanak vojnog i političkog vrha, već je sve prolazilo filter pomno odabranog ministra obrane. Početkom Drugog svjetskog rata 1939. godine naručeno je dodatno oružje, 150 zrakoplova i isti broj protuzrakoplovnih topova te dodatni torpedni čamci. No, budući da je većina svijeta već bila u ratu, nijedan komad te naručene opreme nije isporučen na vrijeme. Zaraćene strane nisu izvozile oružje, a neutralne su već imale pune knjige narudžbi. Britanska diplomacija je pokušala vezati Norvešku uz sebe više puta, no svaki put neuspješno. Ministru Kohtu je prenesena podrška u slučaju njemačke invazije koju je on smatrao nevjerojatnom. Kako smo opisali, britanska diplomacija je s vremenom postajala sve izravnija i agresivnija, no to nije pokolebalo norvešku odlučnost da ostanu neutralni, bez obzira na sklonost demokratskim državama saveznika. Koht nikad nije putovao niti u Berlin, niti u London, kako se ne bi stekao dojam da favorizira određenu stranu. Iz današnje perspektive, naročito je loše bila organizirana obavještajna služba. Nije postojala središnja služba koja je spajala različita izvješća u širu sliku. Ministarstvo vanjskih poslova je imalo svoje izvore, a vojska svoje.
Osobito je ministar Koht radio samostalno i nije imao analitičku službu u svom ministarstvu. Vojska i mornarica su pak imale svoje odvojene obavještajne službe koje su slale informacije kad su smatrale da su zanimljive Ministarstvu obrane. Budući da vojska i ostatak vlade nisu odgovarajuće komunicirali, nikad nisu uspijevali imati cjelovitu sliku namjera drugih država koja bi odgovarala informacijama koje su imali na raspolaganju. Izostanak središnjeg tijela koje bi obavljalo 4 glavne obavještajne funkcije, stjecanje informacija, analizu, interpretaciju i distribuciju podataka, je bio velik nedostatak Norveške u 40. godini. A znakova da će Britanci ili Njemci vojno intervenirati je bilo više nego dovoljno. Britanci su u ovoj fazi rata također imali fragmentirane obavještajne službe i nisu uspjeli na vrijeme kombinirati sve dostupne informacije o njemačkim pripremama. Tijekom ožujka i travnja su pristizala različita izvješća o okupljanju njemačkih trupa u sjevernim lukama, kao i koncentracija brodovlja i zrakoplovstva uz prestanak akcija miniranja britanskih luka i napada podmornica. Nije postojao netko tko je imao pristup svim tim izvješćima kako bi iz njih složio širu sliku. Rasprava u britanskom ratnom kabinetu na temu njemačke intervencije je održana 5. travnja, no izričito je rečeno da je ona ograničena na južnu obalu i nipošto sjeverno od Stavengera. 7. travnja je detektiran veći broj radijskih signala u Bletchley Parku, a RAF je fotografirao koncentracije njemačkih brodova u Kielu te intenzivne operacije na dokovima Ekenforda, Kiela, Hamburga i Lubeka. Ono što cijelu situaciju čini još nevjerojatnijom jest da se plan R4 trebao pokrenuti čim se uoči kretanje njemačkih trupa. No, nitko u sustavu nije digao alarm. Što se tiče diplomatske strane, znakova je također bilo više nego dovoljno. Skandinavske države nisu formalno imale proceduru za dijeljenje informacija, ali vojni atašeji različitih ambasada su se generalno poznavali i dijelili što su znali. Danski časnici su podijelili s norveškima činjenicu da su 7. travnja ugledali njemačke kapitalne brodove kako prolaze pokraj Kopenhagena. Informacija o okupljanju njemačkih transportnih brodova u sjevernim lukama te dopremljenim planinskim trupama je već tjednima kružila među švedskim diplomatima u Berlinu, koji su ih podijelili sa svojim danskim i norveškim kolegama. Doduše, smatrali su tu silu snagama za odgovor na britansku provokaciju koja je očekivana uslijed ranije spomenutih memoranduma. Informacije su došle i izravnijim putem. Pukovnik Hans Oster iz Abwehra, njemačke obavještajne službe i bliski suradnik njenog šefa admirala Wilhelma Canarisa, je 3. travnja upoznao nizozemskog vojnog atašea Gisbertusa Sassa s planovima za invaziju na Dansku i Norvešku, nakon čega će biti pokrenut napad na zapadu. Nizozemski ataše je prenio te informacije švedskom atašeu, koji ih je povezao s ranijim informacijama o njemačkim aktivnostima u sjevernim lukama i prenio ih danskom pomorskom atašeu. Norveška ambasada u Berlinu nije imala vojnog atašea, no te informacije su prenesene vicekonzulu i sa nizozemske i sa danske strane. No, informacija koju je vicekonzul prenio Oslu nije spominjala Norvešku kao metu. On je tvrdio da Norveška nije spomenuta, dok su svi ostali tvrdili da definitivno jest. Informacija se nekako svela na napad na Nizozemsku poput igre gluhih telefona. Ministar Koht je stoga odbacio prijetnju Norveške kao realnu. 7. travnja su nova izvješća stigla preko danske i švedske ambasade, no Koht ih je također odbacio kao glasine, kao i nekoliko dodatnih informacija koje su u tom razdoblju stizale diplomatskim putem. Neke od tih informacija su bile prosljeđivane u Ministarstvo obrane, no bez konteksta nikakve posebne mjere nisu poduzete. Neozbiljnost tih informacija je Koht potvrdio na sastanku vlade 8. travnja. Stoga nikakva mobilizacija nije provedena. Ministar Koht je najviše bio zabrinut mogućnosti britanske intervencije koja je praktički bila najavljena memorandumom 3 dana ranije.
U tom trenutku i britanski i njemački brodovi su već bili na putu prema norveškom teritoriju koja je još uvijek tražila izlike da ne reagira. Danska je shvatila prijetnju ozbiljnije, no također nije pokrenula mobilizaciju. Svima je na pameti bilo izbjegavati tenzije i tražiti dokaze da su predstojeći napadi lažne informacije. Nitko tko je mogao nešto poduzeti oko toga na britanskoj, danskoj ili norveškoj strani nije poduzeo nikakve posebne mjere za obranu tih država. S jedne strane, možemo reći da se radi o vrhunski provedenoj njemačkoj pripremi za operaciju, koja je i inače imala iznenađenje kao svoj osnovni preduvjet za uspjeh. S druge strane, može se i zaključiti da je dovoljno napada postojalo u raznim službama da se ispravno pretpostavi cilj i datum napada njemačkih snaga. 9. travnja 40. godine je bio određen kao Wesertag i u 4 ujutro njemački napad je započeo.